Večer sam proveo u tvrđi gdje mi je bio smještaj. Hrvatska je igrala bitnu utakmicu Europskog prvenstva. Iako smo izgubili, izgubili smo frajerski sa 5-3 od Španjolske. Pozdrav kapetanu Luki Modriću, evo nas na slici zagrljeni kao djeca zadarske voštarnice. Od ulica grada Zadra gdje smo odrasli kao djeca rata, smatram da smo stasali u ljude, dug si put prešao i hvala ti za sve. Ponosni smo na tebe. U tvrđi sam nabasao na puno mlade ekipe koja se otvorila pred kamerama. Dečki su mi rekli odvest me do crvenog fiće. Ekipa, vaš sam, slušam. Pa ne znam, pošto sam ono lokal patriota, ne znam, najviše volim nogomet u Osijeku, ono i kohorta sam. A što me najviše smeta? To što gradi, sušuje, izgrade Narcis, ljudi. Tako, to znači. Pa da iz grada odlaze ljudi, da grada više nema. Ne iz Hrvatske, ne, mislim da stvarno ne je mogla. Mogla dalje sa Balkana, općenito. Gdje bi voljela živjeti u Hrvatskoj? Pa... Možda, malko po tvojoj želji. Po mojoj želji, pa najviše možda negdje, negdje da je blizu mora. Mislim, Slavonci jako pasivno. Grad je odličan, lijep je. Ti je rođen tu, jel? Nisam rođen tu, ali sam iz Našica. Rođen sam u Našicama, ali su moji odavlje. Fičo je poznat po tome što je simbol ovoga grada kao otpor. Što ga je tank bio pregazio tu. Ajmo mi točno pozicionirati sve što se događalo. Znamo gdje on stalo. Evo, ajmo reći 10-15 metara odavde. Tank. Došao bijele vojarne prema gornjem gradu. Jeste vi zadovoljni kako je ovo izvedeno? Da, na kraju, na kraju je Fiče pobjedio tank. Tako. Ja imam jednu priču, moji roditelji su se znali s njim. Ono bliže čovjek. Kada sam bio manji, onako, tipa, ne mogu sjetiti, bilo je to jedno prije 5-6 godina, dobio sam šal i kapu od NK Osijeka i dan danas očuvam i ono, nikad neću bariti. Znači, Žižo je legenda grada. Da, je. Mnogo toga je pridanje. Tekovina i zapravo rad kamberizma je takav da uvijek postoji glavna tema, to je naučiti više o Osijeku, sve ostalo se događa u trenutku. I evo danas su ovi mladići izdvojili svoje vrijeme i volju, naučili su me puno o gradu, mogao sam iščitati između redaka, to samo lokalci znaju. Ja vam se želim zahvaliti. Prvo, čestitajte im svi na hrabrosti što su stali pred kameru, sabrali su se i rekli su dvije pametne. Hvala lijepo, udarajte dalje tako kako i radite. Hvala. Ono na što posebno ciljam prilikom svojih snimanja je podrška mladim ljudima. Uglavnom, upoznao sam prvo Marina, a zatim Darija. Marin mi se pohvalio gimnazijom. Možemo krenuti tamo. Vladimir Prelog, poznati kemičar koji je išao u našu školu. Josip Juraj Strossmayer, Đakovački biskup koji je također pohađao našu školu. Izvolite. I ovdje imamo Lavoslava Leopolda Ružičku, poznatog kemičara koji je osvojio Nobelovu nagradu. Miju Kišpatića, poznatog osječkog kipara. I svi su išli ovdje? Da. Ajmo. Adresa škole je Kamila Firingera 14. Ajmo, na samom početku tvrđe. Pa ti vrata. Izvolite. Da. O, bož bomba izgleda. Škola je prekrasna, oslikana je vrhunski, ima tu jednu težinu baroka u sebi, znači osjećate se uzvišeno. Ovdje da idem u školu bi se tako lijepo oblačio, stalno bi dolazio nekim košuljicama i sakojima. I opet skačem iza kamere, a tiš mi reći, znači dali ste puno faca, puno velikih imena, dva Nobelovca, Juraja Strossmayera, tu se obrazovao čovjek koji je bio i vrhunski teolog i političar koji je pridonio, nekoga voli, neko ne, nije bitno, bio je faca, veliko ime. Kao obožavatelj i ljubitelj fotografije videa, volio bih se zahvaliti profesoru Karlu Kobašu što vodi novinarsku skupinu u školi gdje potiče učenike i na tu drugu stranu, ne samo na ovu stranu prirodoslovno-matematičku, već i na tu umjetničku stranu, fotografija, video. Jedno veliko hvala profesore na tome i što i nas druge koji možda nismo toliko nadareni i talentirani za prirodoslovne predmete, potičete da budemo svoji. A Darija sam upoznao ovako. Spavao sam u hotelu Maximilian, predivan starinski ambijent i izuzetno susretljivi vlasnici. Jedan dan siđem na doručak, hoda okolo mladić kao hodajući agregat energije. Razgovorljiv, radišan, došao pomoć roditeljima. Kaže mu, bili mi malo išao pokazati grad, to je bilo dovoljno. Čovječe, ljudi moji,
Koliko ponosa i ljubavi prema svom gradu leži u Marinu i Dariju. Kasnije u šetnji gradom pridružila nam se šarena ekipica, znate kako to ide, ova ima prijatelja, prijatelj ima prijatelja i sva sreća da razbiju našu mušku spiku, pomogle su nam dvije dame. Vinka, zašto si ti pristala za ovo? Lijepo si mogla ostati pit kave, ne raditi ništa u životu. Što tebi ovo treba? Pa ne znam, mogli smo pobiti onako, ali dobro, ajde, bit će zanimljivo, naučit ću nešto novo u Osijeku. Inače, ćemo... šetam baču, čekaj. Hoćemo priznat kameri da si rekla kad si saznala koliko mislimo hoda da si htjela odustat, priznat. Je, istina, htjela sam samo doći na pivo. Priča nam malo o sebi, tebe prvi put vidio na kameri. A, o sebi, da, ja sam Dario, tu sam iz Osijeka, sad sam završio treći razred. Jako volim... Ovdje ste mladi. E, a ne baš, ja sam dosta ovaj ezoteričan, zato sam i vodič danas. Da volim sve što volim mladi, sad bi bio pit pivo s ekipom, ali eto. Ne, nego bi igrao igrice i nakon toga išao na koncert Brale Bale. E, ljudi, pripremite se. Dario ima jedno 5 milijardi zanimljivih informacija u glavi i isto toliko volje. Mi smo lutali ulicama centra, ekipa nam je dolazila i odlazila. Idemo se gubiti ulicama Gornjeg grada u Osijeku bez ikakvog plana. Su vlasnici bili Židovi, tako da im je hotel oduzet za vrijeme Drugog svjetskog rata i kasnije je propao. Od onda ne radi, pa prekrasan je. Mislim, malo je radio, malo nije radio, ali kontraš kad su niko nije bilo briga. A šteta, vi kako je lijep. Je. To secesija u Osijeku. Prekrasno, baš šteta što dosta zgrada propada. Ko, sad jako bitna stvar za mene, počinje ova prekrasna ulica. Tako je. Tako je, mislim za mene, za sve nas, ali stvar je ko turist, ovdje mi je bomba proći. Kako se ta ulica zove? Europska avenija. Aha, možemo, ko je to? Ko je to? To je moj kolega iz škole. Pozdrav kolega, kako smo? Kolega, pozdrav, jesi dobro? Kolega, moj poštovanje, pa događa? Ide se, radi se. Imate, što je to, pas, mačka? Mačka. Živjeli, bog. E, ovo moram reći, to obožavam, kod Osijeka ne možete izaći vam prošetati da ne vidite nekog i ne pozdravite. I još moramo reći jednu stvar, za Osijek svi staju na crveno. Apsolutno, i na pješački. I ako pređeš, si seljačin. Apsolutno. Ovo je zgrada Fine, rađena u neoklasičnom stilu. Sad smo tu prošli, zvao se Časnički park, dok je bila Austro-Ugarska, bio jedan veliki, prekrasni park koji je bio samo za više časnike, ali su kasnije srušili park i napravili zgrade. E, a zašto mi idemo u taj, jesi ti bio ikad u tom filmu? Jesam puno puta, to mi je... A to još uvijek radi? Apsolutno radi. To mi je jedno, to mi je zapravo najdraže kino u gradu, zato što ostala su u ovom shopping centru. A ovo su djevojčice koje se slikaju za Instagram? Ili TikTok, vrlo vjerojatno moguće. E, jako lijepo cvijeće, moram je, ovaj, ako pogledaš tamo, probaj zoomirat, vidiš tamo iz desne i s lijeve strane da imaš kao tri kocke. Mm-hmm. To je simbol masona. Kino Uranija je dizajnirao arhitekt Axman, koji je dizajnirao još puno zgrada u Osijeku. To je jedno od najstarijih kina u cijeloj Europi. 1912. Da, tamo, super. Ima godinu i služilo je isto i kao i kino i kazalište. Jer još nisu znali ko će biti popularan taj film, pa onda da mogu imati i predstave. Čekaj, 1912. kino je bilo već. Da. A ono tamo što je? To je zgrada gospodarske komore. Je li se, istina se ne smije piti na javnim površinama u Osijeku? Tehnički da. Pa mogu vidjeti kultno kino? Naravno, naravno. Idemo vidjeti najstarije kino u Osijeku, ikad. Koji ti je ovaj najbolji film ikad? Neba, a bit ću malo Basic Casablanca. Jel'i? Djeka. Onaj stari, Anka svira ovaj Sam na... Da, Sam na klav... Humphrey Bogart? Da. Vidimo se također sretno dalje sa... Šaljem. Može dogovoriti. Zahvaljujem Čovcu, Čovac, puno hvala. Teri dalje po svome. Jesi nešto vidio? Je prekrasno, baš je prekrasno. Nekakvih 70 metara pješke od kina. Dolazimo na promenadu, jel se zove promenada? Da. Ili ti riva, jel ovo vaša riva? Da. Ne, ne, nemoj to govoriti na glas. Dario, drago mi je. Nisam se joj upazio. Ti drago, nisam ne moram. A vi se znate? Da, da, da. Nemoj reći, kako? Ovo je meni jedna od najdražih građevina. Prvo, zato što je knjižnica. To je uvijek dobro. Di ćeš, alo? Duđeš će, vamo dođi. Ovo je ogrče, kad se gralo. Ovo ti je sve bilo ručno kovano. Željezo
I sada bih ti to restaurirao, gdje ti znaš Kovačeva te napravi ogradu. To je palača Sulja, a se sjećate poznate scene, tu su Mamiću sudili, tu su nogometaši, ne mogu ničeg sjetit, iza istražni zatvor, da tu, na ove stepenice on podo. Joj, znate kakva domina je tu, ovo ne vraš klimu palit nikad, spredi. Unutra, u dvorištu ste, jel? Prekrasno, baš dobro. Vidimo se sve na vidu. I pa je sam pogledaš zgradu, jasno ti je koliko je pošta bila moćna u to doba. Ovo pritvor iza. Ovo je istražni zatvor. To je kasnije nadograđeno na palaču suda. I meni je rojično što su stavili najveće umove Hrvatske na zid zatvora. Prvo privatna škola ga u Damus, koja u svojem dvorištu ima najstariji hrast u Osijeku. Ne znam, u cijeloj Slavoniji i Baranji, ali ima uopće starije drvo. Ajmo. Odokativno, koliko nas treba? A pa je. Četvr. Četvro. Da vidim. Dvoje, dvoje. Dva. No ne, dvoje. Evo, tri, bez dvoje. Problema. Tri bez problema, jel? Da, to je evanđelska crkva. Može fina. Da, tu se mi inače nalazimo koji idu sa mnom u školu. Ovo je moja škola, tu dođemo prije škole, prije ispita, ponovit malo. Opa, opa, u glavu, a? Dobar dan, dečki. Ništa to nije, to je sve normalno. Dobio sam glavu. Šetač. E, ja sam sad pokušao izvući kao pročitati koji je napravio ovo, ali onda sam se sjećao da sam ja disleksičan i da ne mogu ovo pročitati. August Cesarec. E, Cesarec. Šta si rekao da je ovo? Spomenik braniteljima. Popularno zvan radijator, zato što izgleda kao radijator. Kakav je tebi spomenik? Da staneš i zapitaš se, zato što ako si ga sam prolaze ne znaju o čemu je i onda kad staneš i vidiš što predstavlja malo, to osjećaš malo. Možda dobro. Cene, ste znali da ovdje šetač? Sad ćemo zapravo doći na mjesto odakle smo počeli, idemo odmoriti. Zanimljivo, tu vidite da je McDonald's u kazalištu. Zato što za vrijeme rata je kazalište jako, jako oštećeno i McDonald's firma je u zamjenu za prostor dala pare da se kazalište potpuno obnovi. Ja onda može stajati, ako stalno prigovaram protiv McDonald'sa i motiviram domaću hranu, ovaj smije ovdje stajati. Oni su pošteno platili. Pa moraš malo i uložiti u ljude. Što je ipak obavezno, nekom tu stoji, to je toliko velika firma svjetska da nima 3 miliona dolara, 4,50, ne znači ništa. Jedite domaće, ne idite u McDonald's i idite u kazalište. Hvala lijepo. Sad sam privilegio. Na kraju svake školske godine maturanti ti plešu cijelom dužinom ulice Kvadriljup, koja se pleše u nekoliko hrvatskih gradova. Jesi plesao ovdje? Jesam. Kako se zove, de? Kvadrilja. Kvadrilja. Znaš plesa kvadrilju? Svake godine ti se radi drugačija koreografija. To je opake legende što igraju. Kako se zove kamerizam? Kamerizam. Kamerizam. I došli sam malo snimit osjek, vidim vas manjete kako. Ljudi ovo. Hamburgerizam. Snimaj to. Kako? 10. A ti koliko imaš godina? 13. Nije pošteno. Oni Snimaj. Hamburgizam. Ja pozdravljam moj prijatelja Jana i Tina. Ja pozdravljam matka Gabriela, Roka i Lanu. Matka Gabriela, Roka, matku sa mnom igra na ugometi. I obitelj, naravno. Da, i obitelj. Ja pozdravljam obitelj Marina, mog brata i Fiđe. Ja i baku i djeda. Hoćemo pozdraviti svećenika, legendu koju vam dava da nabijate loptu. Pozdrav za svećenika. Pozdrav za svećenika. Pozdrav za mog svećenika. Pozdravljamo cijeli Osijek. Koga ćemo još pozdraviti? Pozdravljamo Josipa Jura Strossmayera. Znaš ko je on? Znaš ko je? Znam. Pozdravljamo Antu Starčevića. I Policu Svete. Policu Svete Ane. I pozdrav za moju školu i za našu učiteljicu Višnje. Pozdravili bi. Pozdrav za našu učiteljicu Katu Akšanovu. Hvala vam na vremenu i volji. E sad jedan kratki isključivo osobni trenutak. Dragi moji Hrvati i čitava zemlja Hrvatska, grade Osijek, ovakvi kao Marin i Dario, ovo se treba zaštititi kao nacionalno blago. Moram posebno naglasiti hrabrost i volju svih ovih ljudi, nitko nije plaćen, nitko nije uvjetovan, to rade televizijske kuće i komercijalni portali. Ovo je sirov i iskren sadržaj. Kad bi društvo znalo podržati ovakve pojedince na svakom nivou, počevši od škole, posla, Europske unije, projekata i što već ide, u
ujedinite Marina, Darija i takve slične, nemate brige za grad, a ni za državu. I ne, ne moraju biti mladež nikakve političke stranke da bi volili svoj grad, ne vole oni stranku, nego svoje porijeklo. Kad to shvatimo, bit će ova zemlja nešto. Pošto će ovaj video pogledat pola grada i različite strukture, slobodno kontaktirajte ove divne ljude i radite s njima. Iskoristite njihov zanos. Dragi vodič, gdje ste nas doveo? Doveo sam vas na jedno od mojih osobnih najdražih mjesta. Ovaj restoran koji se nalazi u Zimskoj luci u Osijeku ima prekrasan pogled na Pješački most, na hotel Osijek, na promenadu i sad ćemo jesti girice. Hvala. Izvolite. Hvala. To sam čitao knjigu, ali sam zaboravio koliko je točno bilo obrtnika, ali bilo ih je. Bilo je tvrđa, bila mali samoodrživi grad. Eto, ovdje recimo originalna pumpa gdje su građani dobivali vodu prije nego što je kasnije stavljen vodovod i kanalizacija. Tvrđa je bila vojna utvrda kompletno samoodrživa. Sve što treba jednom gradu se nalazilo unutar zidova. Ovu zgradu ćete prepoznati sa novčanicom od 200 kuna, to je zgrada Hrvatskog rektorata. Prije je bila glavna upravna zgrada, tvrđa, vojno središte, vojni sud. Sad je to Radić? Radić, da. A, jel to je to? E, to, to. Je, to, to je to. Tu je spomenik. A, da, da, i ovo. To. Znači, odande je slikano. Evo, dečki su uletili javit se malo u vidjeti ovaj što se događa u kamberizmu, kako to izgleda snimanje. U kojem ste džiru? Radite, studirate? Ja studiram u Zagrebu. Maturant. A, ja, a ti si maturant? Da. Nemoj reći. Čovječe, dao bi ti više. Pohvali se, gdje si bio? Gdje si bio? Prošle godine sam odradio razmjenu u Americi, godinu dana. Bro, gdje si u kojem dijelu? Idaho, ovaj, sjeverozapad. Godinu dana si bio? Da, super. Da, školska godina cijela. Si zadovoljan Amerikom? Da, da, jako, baš onako, ovaj, mislim mi to onak prekretnica velika u životu. Bro, ima si, jesi imao predrasudu prije malo? Pa jesam, da, ovaj, ono, ja sam isto tako jako puno ima predrasude, ali ovaj, stvarno, znači, ono, nema razloga zašto. Jednostavno, dok, neko, dok čovjek nešto ne doživi, ono, nema prava imati neke predrasude, je, tako. Je, dobro govoriš. Ovaj moderni detalj, to je napravljeno da tu budu pozornice. Da bude nastrešnica, tu je pozornica, tu stave tribinu i idu koncerti. E, pa dobro ovo izgleda, fina. Da, je super ti akustika ovdje. Pa nema. Ne znam koji će se čut. Gino! Gino bili naj. Eto ga. Ovo ti je jedini originalni ulaz u tvrđu, vodena vrata. Tu je, znači, udruga kohorte i u biti ono, oni ti se tu pred utakmicu se odavde kreće i navija se kroz grad. Ništa, Kamber, hvala ti puno u ime svih ovaj, dečki iz Osijeka, cijele ekipe. Drago nam je što si došao ovdje i pozdrav za sve dečke sa Sjenjaka, za najjači kvart Osijeka. Nalazim se u Osijeku, treći put mi je, u tri navrata sam snimao, svaki put sam imao osjećaj da mi fali još nešto i poželio sam ovaj put skupiti, hvala ekipi što su pristali na razgovor, poželio sam skupiti mlađu intelektualnu gardu grada. Nismo mi nešto prepametni, ali onako da ćemo sebi za pravo reći da kužimo neke stvari. Profesorica povijesti i engleskog jezika. Organizator događanja gradskih, jel? Novinar, voditelj programa. Što si radio zadnji dva tjedna? Wine and Bike Urdut, ovog vikenda Urban Fest tu u Osijeku, tvrđi. Mislav iz Osijeka, po struci sam magistar geografije. Inače se bavim EU projektima, radim u jednoj neprofitnoj organizaciji, Udruzi za zaštitu prirode i okoliša, Zeleni Osijek. Osijek je zelen grad, grad sa najviše parkova prema kvadratnom kilometru u Hrvatskoj. Mislav, kolega, već 15 godina sam u Udruzi Zeleni Osijek. I prednost i kritika su zapravo, možda će čudno zvučati, ali ljudi. Mi smo sami sebi nekad najveći neprijatelji, a opet kad god je neka nešto treba pogurat, napraviti, zgurat, opet će isti ti ljudi i uskočiti napraviti, ali prije što to napravi će onako malo negodovat, pa će nešto kritizirat. Mislim da, znači da malo više trebamo pokazivati inicijativu, a ne previše smo inertni. Pa po meni je Osijek grad ono baš idealan za obitelji, za mlade ljude, možeš naći sve što ti treba, nije prevelik, nije premali, svud možeš doći biciklom. Opušteni su ljudi,
ali upravo to kao što je Marin rekao, kod ljudi ona ta opuštenost vrlo brzo može preći u neku letargiju. Tako da, za razliku od nekih drugih gradova gdje mi se više sviđa taj život na ulici u Osijeku, to malo izostaje. Ono, čim dođe loše vrijeme, svi se pokupe po kući i onda su onak djeluje prazan grad. Kao u drugim gradovima, taj lokal patriotizam prema gradu bude malo više izražen kod nas samih. S kojim si gradom zadovoljan? Rijeka, kao što recimo u Rijeci slučaj. Oni baš onako, više se Split spominje u tom kontekstu u Hrvatskoj, ali mislim da su Riječani dosta veliki lokal patrioti. Teško mi je definirati zašto ga volim, volim ga od kad sam se tu rodio. Ono, svaka ulica koju sam prošao, sve uspomene, prijatelji, jednostavno ljubav prema gradu. Ono. Teško je to razumno opisati. Okay. Znači između ovoga sad dijela Gornjega grada i tvrđe, jel, vojne utvrde koje su tamo sagradili, bilo je ono praznina, zato što je to bila neka ono domet topa. Jel. Tako da su se gradile, jel, naselja zapravo udaljena od vojne utvrde tvrđe stare naše jezgre. I onda zapravo kad je to prestalo, ne znam, recimo biti nešto što bi se moglo dogoditi neki rat, onda su tu neki bogati, ekstravagantni Osjećani koji su imali doticaja sa Peštom, sa Bečom, odlučili ovdje na ovom potezu, vidjet ćemo sada lijevo, sebi sagraditi tako jedne lijepe kuće u stilu secesije. To je onaj stil što ga još znamo i kao Art Nouveau, jel? Uh-huh. Ono što je Klimt radio u slikarstvu, to je onda ovdje ovo recimo u arhitekturi. Čekamo crveno, ne smijemo preći, jel, još uvijek? Ne, naravno da ne. Iako sve stoji? Ne, evo. A i on stoji, mi stojimo 15 sekundi već. I bit primjer djeci kao prvo, a i sam sebi. Evo, gdje ćemo gleda. Tako je. Stoji. Još jedno 15-30 sekundi već stoji. Strossmayer je rekao, mora biti ili nekakva gotika ili nekakav barok. I eto, na kraju su se odlučili za ovu neogotiku. Gotika znači da mora onako izgledati zastrašujuće. Špičasto. Koliko ima cigala? 100 000. 3 miliona. 2,5 miliona. 2,5 miliona. Sad sam fazio. A zapravo je 3,5 miliona. Malo smo brzim kadrovima u montaži probudili ekipu, pošto su mi Osjećani često napominjali da im smeta što su ljudi u gradu malo inertni. U ovom prilikom želim pohvaliti rad Josipa Filipovića iz Štitara, odradio je montažu ovoga sadržaja, vrhunski je izrezao snimljen sadržaj i spojio ga u zanimljivu cjelinu. Imao sam želju vidjeti novi stadion u izgradnji, kažu da će biti vrhunski, ne pretjerano velik, ali izrazito funkcionalan i moderan stadion. Ima Osijek i stari stadion, gradski vrt ga zovu, na kojem hrvatska nogometna reprezentacija poprilično dobro prolazi kad igra. A ove godine 2022. kad smo kod nogometa, nogometnom klubu Osijek ide jako fino u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi, zapravo ima i skroz dobru šansu da bude prva kako se sve posloži kako treba. Veronika je bila čisto oduševljena što je s nama otišla na predivan ženski izlet s jedne strane grada na drugu u razmatranje nogometnih stadiona. Milina. A evo ga stadion. Što fali starom? Evo dečki će odgovoriti. Da. Obnova bi koštala gotovo kao izgradnja ovog novog stadiona, plus što je dvorana odmah u stadion koja je ustakljena i sama detonacija, recimo zapadne tribine, bi bila prilično riskantna. Jel smo zadovoljni novim stadionom? Bićemo zadovoljni kad se završi. Znači, išao sam u Red Fallu popraviti svog Tomasa. Veliki pozdrav ekipi iz Red Falle, popravili su mi Tomasa. Red Falla je najjači kvart. Ikad bez Red Falle ne bi mogli dalje nastaviti snimanje. Gospodin se zove motorist, original dijelovi za motore, gospodin Ivan Uglik. Zrinska gora, 3 Red Falla. Jesam lagao i šta? Nisi. Red Falla, respekt. Spušila si me, dao sam ti 5, nisi imazila 5. Aj, sorry. To je veliki problem. Je, to je baš, karca. To je baš predno. Mogu rano, zelena mi je rano. Pardon. Ništa, to je izbunjeno. Koja ide sljedeća pjesma? Možeš kružav se srce, vođa plemena. A gdje je rođen Davor Šuker? Gdje je rođen Davor Šuker u Osijeku, točno? Znam da je on koklinac na Vijencu. Mislim da je na Vijencu, na Vijencu rođen. Vijenac Borisa Kidrića, da, starom. Da. Ili VBK, tako ga svi pamte. A gdje je rođen, idem ravno, jel? Lijevo. Lijevo traku, da. Miroslav Škoro. Višnjevac. Predgrađe Osijeka. Za kraj sam zamolio ekipu da me odvedu u dio grada gdje je sniman prilog o Dalmatincima koji su nakon Drugog svjetskog rata došli u Osijek.
Tada to su bile poredane u nizu sirotinske kućice, onako klasična ušorana slavonska ulica. Danas, skoro 70 godina kasnije, naravno da sve izgleda daleko drukčije, obnovljeno, dorađeno. No još se tu i tamo može vidjeti neka uvučena, sitna prizemnica. U tim kućama su živjeli gladni ljudi sa kamena, dobili kartu u jednom smjeru i ono, preživi. Meni su tako i did i baba došli u Ravnicu, tu se upoznali, pa se neka kasnije u životu vratili u Dalmaciju. Nakon Drugog svjetskog rata je postojao vlak koji se zvao vlak bez voznog reda. Ljudi iz siromašnih dijelova Hrvatske, kao što je Dalmatinska zagora, posebno dosta njih iz Imotske krajine, sa samog juga, rekli su mi moji osjećani da isto tako dosta Zagoraca, dolazilo dosta Istrijana, ljudi koji su tada bježali na plodnu zemlju. Nakon Drugog svjetskog rata, dok je, znači, industrija nije postojala praktički, dolazili su tu bez voznog reda vlak, što znači skočio vlak, dođe u Slavoniju, povratka nema, ko se snađe, ko preživi, priča unucima. I ove male kućice sa strane, to su bile male glinene kućice gdje su ljudi dolazili, snalazili se i živjeli tako skromne živote, ali evo Slavonija im je dala šansu da prežive, da podignu obitelji i da se dalje razvijaju koliko mogu. Zato mi je posebno žao da danas u 2021. i zadnjih 10 godina se gleda kako se ta ista zemlja raseljava. Niko ništa nema generalnog plana, niti ideje da se to spriječi. A 50 godina prije, za vrijeme naših baba i didova, što su većina još živi, ista ova zemlja im je dala jesti i da prežive. Još smo htjeli reći jedno, da danas to izgleda ok, to se obnovilo, ali meni je baš simpa vidjeti ove male kućice. Molim vas, sjetite me kako se zove dokumentarac, što na YouTube-u? Ja mislim da je baš Osijek 1960. Osijek 1960. Da. Svi osjećani upišite i oni koji ju zanima, fenomenalni rad, znači čovjek je spasio toliko emocija, to je danas dokument vremena neprocjenjiv. Osijek 1960. na YouTube-u vidit ćete izjave tih ljudi, običnih težaka što su dolazili za boljim životom u Osijek. Kad sam rekao ljudima o Zagrebu di živim, da idem snima Slavoniju, da idem u Osijek, bilo je što ćeš tamo. Svako ko prati moj rad zna da sam svijeta vidio, pa ajmo to se staviti malo u perspektivu. Danas u 2022. nam je toliko ispran mozak zabavom i ljepotom, sve mora biti glamurozno i golemo. I brzo. Jako brzo. Inače ne prolazi. I zašto bi iko došao u Osijek u tom ludom svijetu? Došao sam bez ikakvog plana, samo par ljudi koje znam. Jahali smo konje uz Dravu, cure koje su nas vodile, a to bi mi trebalo 2 sata da ih ishvalim kako smo se lijepo osjećali i kako smo primljeni. Jeli svježu ribu iz rijeke na samoj rijeci, hrana vrhunska. Kon katedralu posjetili izgleda veličanstveno, ne bi je se posramio nijedan svjetski grad, unutra možete naučiti puno o povijesti svog naroda. Europska avenija krcata prekrasnih fasada u austro-ugarskom stilu. Ona vodi prema tvrđi koja izgleda kao da ju bez greške može iznajmiti hollywoodska produkcija za snimanje filmova vojne tematike iz prošlosti, kao što stalno rade u Pragu, na primjer. Piće i kupanje sutra na Kopiku. Ne treba ti more jer je lijepi žena more. Nadam se da sam doslovno objasnio da je izlet u Osijek jako pametan izbor i da jesam li dodao najbitnije ljudi. Pa ovo je naša zemlja i naši ljudi. Šetaš gradom, vidiš baku sa pijace, klince sa nogometa, navijača su utakmice. Recite da ste došli iz Dalmacije, Zagreba, Istre, pa ćete vidjeti prijateljski prijem. Osijek grade, hvala i sretno u stvaranju novih velikih imena.